Dočekala sam novi dan. Probudila sam se u još jednom jutru. Sve ono što me je opterećivalo juče, sada je blaže i manje teško. Osjećam se lagano. Spremna sam da živim. Spremna sam da dišem. Spremna sam da osjećam. Sa svakim novim udahom ispunjava me svježa jutarnja energija. Sa svakim izdahom postajem svjesnija moći iscijeliteljske sile koja struji kroz mene. Osjećam kako vibriram sve brže u skladu sa svojom životnom energijom. Osjećam se moćno i poletno. Cijenim sebe i cijenim ovaj novi dan. Učinit ću ga mojim najboljim danom do sada. Biću svjesna i prisutna u što više trenutaka današnjeg dana. Radujem se svim današnjim trenucima. Uzbuđena sam zbog onih lijepih i prihvatam one koji to nisu. Sa iskrenom zahvalnošću i prihvatanjem sebe svjesno koračam u moj novi dan. Prigrlit ću ga otvorenog srca i rasterećenog uma. Rođena sam da volim, da dišem i da živim. Idem da živim život vrijedan življenja. Prisutna sam.